Mi smo danas usvojili pravilnik o dodjeli stanova u najam mladim bračnim parovima. Mi smo završili faktički kupovinu 5 stanova, to smo već predstavili, i oni će biti isporučeni u tog sredinom sljedeće godine. Ali smo htjeli da provedemo kompletnu proceduru, jer sada kad imamo ovaj pravilnik, mi ćemo uraditi javni oglas gdje će se mladi bračni parovi moći prijaviti i gdje ćemo onda imati jedan potpuno transparentan proces, zato što mi ne možemo spriječiti sumnju u regularnost i ostalo, ali mi ćemo sigurno raditi svoj posao. I druga stvar koja je također važna jeste da ovaj pravilnik zapravo tretira deficitarna zanimanja prije svega. Mi stanove za socijalne kategorije već imamo i redovno ih dajemo u upotrebu. Ovo je nešto što se usmjerava na one kadrove koji su deficitarni, koje je teško naći na tržištu. Nije jednostavno dobiti jednog ljekara i zadržati ga ovdje, inženjera, elektrotehnike i tako dalje. Dakle, to je neka ciljna skupina, a po broju bodova i ono, da kažem, toj klasifikaciji koja će se raditi, vidit će se da se u stvari to smjera. To je mali broj stanova, ali svejedno namjera je dobra i išli bi dalje. I najam će biti sad u početku 3+1 godina, znači 3 godine + 1 mogućnost, da bi i drugi mladi bračni parovi mogli konzumirati to, a ovi koji bi to koristili da mogu uzeti kredit, kupiti sebi, riješiti svoje stambeno pitanje. Sa mogućnošću, evo ja kažem, ne bježim od toga da razmišljamo i o stimulaciji, bar da se kamata plati za mlade bračne parove ukoliko budemo mogli, jer moramo učiniti sve. I dodali smo još neke bodove, čak i koji imaju djecu, da jednostavno i tu pronatalitetnu politiku pokrijemo, i očekujemo zaista u samoj realizaciji da će to dati jedne dobre rezultate. Nije to puno, ali u simboličkom smislu je jako važno, jer opredjeljuje politiku općine Travnik.